Mogućnost ulaska još jednog operatera na tržište stvorila je visoka očekivanja potrošača. Niže cijene i bolju uslugu. Nadam se da će biti nešto tako. Međutim, neki su pesimisti. Nema šanse da se išta spusti dolje. Ja ne očekujem nešto sad specijalno. Pesimista je i predsjednik Skupštinskog odbora za ekonomiju. Kvalitet usluga, posebno cijena usluga u TK sektoru, kao što smo vidjeli, ne zavisi od broja operatera, ona prije svega zavisi od toga kako regulator vrši svoj nadzor. U T-Mobile-u nemaju ništa protiv. Dalju liberalizaciju tržišta i intenziviranje konkurencije mi gledamo kao novi tržišni izazov. A novinar Vijesti postavlja dva pitanja. Jedno je čemu četvrti operatera koje treći na prodaju? Zašto bi neko ulazio na to tržište gdje jedan operater je već mjesecima na prodaju i ne uspijeva da se proda? A drugo pitanje je šta građani konkretno imaju i od ova tri postojeća operatera ako vidimo iz nekih površnih podataka agencije da su cijene vrlo ujednačene. Znači potpuno kao da je dogovor oko cijena. U nadležnom regulatoru kažu da jake strane kompanije žele da dođu i da građani mogu očekivati dobre vijesti. Konkurencije u oblasti elektronskih komunikacija kao i u drugim tržištima je idealan uslov za povećanje kvaliteta usluga i smanjenje cijena. Dakle, korisnici se mogu nadati benefiti. Damjanović i Babović optužuju čelnike agencije da ne rade dobro svoj posao, što Sekulić negira. Smatram da je agencija prije svega morala da ranijih godina mnogo više radi na razbijanju monopola koji pojedini operateri imaju, ili oligopola, zovite ga kako hoćete. Postoji nekakav prečutni dogovor između operatora i agencije. Operatori daju milijonski budžet agenciji, a agencija ih ne tjera u tržišnu utakmicu, u konkurentsku utakmicu koja bi efektuirala, koja bi rezultirala nižim cijenama i boljim kvalitetom usluga. Pa mislim da su to insinuacije i neprovjerene i neodgovorne tvrdnje i to mogu da tvrde ljudi koji nijesu u dovoljnoj mjeri upoznati sa kontinuiranim radom agencije na regulaciji tržišta. Čini se da i dalje neka pitanja ostaju bez odgovora. Šta tu četvrti hoće i šta želi, vidjet ćemo. Bilo bi idealno kada bi taj četvrti operater malo, da kažem, konkurenciju poboljšao na samom tržištu. Da li će do toga doći, znaćemo možda malo više nakon 15. decembra, kada se zatvara tender za četvrtog mobilnog operatera.